Što se tiče načina nastupa na izborima, to je tema o kojoj će u danima koji su pred nama svakako biti razgovora. Međutim, u ovom trenutku je ključno to da oni koji su danas koalicijski partneri vlade donesu odluku hoće li ići na spašavanje HDZ-a ili će ići na spašavanje Hrvatske. A bojim se da te dvije stvari u ovom trenutku jedna drugu isključuju. Dakle, mi u ovom trenutku razgovaramo o tome da je jedan ministar uhićen, da se protiv drugoga vodi istraga i da se koalicijski partneri vlade moraju očitovati o tome da li je to dovoljan razlog da ova vlada prestane sa svojim mandatom. Da li je to dovoljan razlog? Za mene je. Ali oporba nije većina. Većina je ta koja održava HDZ i Plenkovića na vlasti. I svako od onih koji dižu ruku za ovu vladu mora odgovarati na pitanje je li sada već dosta.